U vijestima u pola sedam pogledajte šta je Vladimir Jokić poručio nakon što je Upravni sud poništio odluku o njegovoj smjeni sa mjesta predsjednika opštine Kotor. Kakve su reakcije mitropolije, opozicije i analitičara na nedavnu izjavu predsjednika Mila Đukanovića da će raditi na obnovi crnogorske autokefalne crkve. Priču o 63-godišnjem Beograđaninu Milošu Šćekiću, porijeklom iz Berana, koji je prije 18 dana krenuo pješke iz manastira Rakovica prema Ostrogu. Više o svemu u pola sedam.